Znate li šta znači riječ mazlum? Nisam nikad čuo. Mazlum. Mazlum? Da. Nisam to nikad čuo riječ. Mazlum? A to baš ste mi zanadili s tom riječi. Je li to starinska riječ? Bosanska? Da. Mazlum? Na našim krajima te nema riječi. Mazlum? Magu. Mazlum? Magu. Ne. Mazlum. Mazlum, da. Mazlum, mazlum. Mazlum, kako da objasnim i ja sad nije da je mazlum onaj čovjek i tako. Mazlum? Ne znam. Znate li šta znači mazlum? Mazlum? Da, jeste li čuli? Čuo sam, ali mi je nepoznato. Mazlum? Mazlum, to je, kako bi rekao vam, to je nešto kao, nije u redu neko ili nešto, šta je, ne, poremećeno ili nešto, šta je, tako to. Mazlum? Mangum? Nije mangum, mazlum, mazlum. Ne znam to šta. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, assalatu wassalamu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmein. Poštovani i cijenjeni gledalci, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Danas govorimo o pojmu mazlum. Riječ mazlum nam dolazi iz arapskog jezika i označava onoga kome je učinjena nepravda. Naravno, Islam ima nultu toleranciju spram društvene nepravde i nepravde u društvu. Zato kod Boga, Dželešanuhu, poseban status imaju oni kojima je učinjena nepravda, odnosno mazlumi. Poslanik alejhiselam kaže: boj se dove onoga kome je učinjena nepravda, jer između nje i Allaha nema nikakve pregrade. U drugom hadisu, Hazreti pejgamber Muhammed alejhiselatu vesselam nam poručuje: dova koju mazlum uputi Allahu se ne odbija, pa makar i on sam bio veliki griješnik. Velikoj većini našeg bošnjačkog naroda se svakodnevno čini neka vrsta nepravde sa raznih strana. Mi smo po svim definicijama, i jezičkim i vjerskim, mazlumi u pravom smislu te riječi. Samo nam je još ostalo da se kao narod kolektivno počnemo obraćati Bogu, njemu se moliti i od njega pomoć tražiti. A Ramazan je idealna prilika za to. Da Allahu kabuli naš post i naše ibadete.